Kada čitam evanđelje sam dom, na miru, pa kad čitam te događaje koje Isus čini u onom vijeku, pa idem dalje od evanđelja na djela apostolska recepta, na život prve crkve, pa se pitam, Bože moj, što se nama to danas događa, ma gdje je nama danas vjera? Gdje smo mi to negdje zaostali, zastali, konzervirali se, gdje smo mi to stali? Zašto se danas ne događa tako vidljiva ozdravljenja koji su se obijeli? Zašto danas nema, recimo, povratka od mrtvih kao što je Isus povratio vas iz mrtvih? Neću reći uskrsnuće, ono dolazi posljednji dan. Vratio ga iz mrtvih. I Lazar je jednog dana od ničeg umro. Zašto danas neko ne stane nad nekim koji je već 3 dana u grobu i kaže uskrsni me Isusom? Zašto se danas ne događa tako vidljiva Božja djela? U ime Kristovo kažem te ustani i onda ustane. Progledaj i onda progledaj. Budi zdrav. Nek je srce zdravo. Živi pošteno, čisto. Ljubi se, pražno. Zašto danas to nekako teško ide? Da Krist se tako sporo probija u naše srce. Što nam se to događa? Kada analiziramo malo stvari danas. Prvo što je istina. Su činjenice. Mala, slaba vjera. Jako slaba vjera. Mi čak više ni ne vjerujemo da se tako nešto može i dogoditi. Pa to je lijepo čuti, to je bilo Kristovo vrijeme, tu i tamo neke karizmatske zajednice kao nešto malo da žive, Duha Sveta, da malo u jezicima govore, čuo sam da negdje kao ozdravljaju. Mi ne vjerujemo da se to može dogoditi. I dan danas, jer je Kristus krsli i živi. To je prva stvar. A druga stvar, zbog čega je danas slaba vjera? Zato što je nama svima dobro što smo Kristovi. Svima dobro što smo Kristovi. Niko od nas nije dobio šamar zato što ispovjeda Isusa Krista. Niko od nas nije gladan kruha i nije izgubio posao ili su mu dijete istupili u školi ili su ostavljali zato jer je Kristo. Nama ovdje na zahvor, ne znam kako je dobro. Nama je jako dobro što smo Isusovi. Dajte nama, službenicima Kristovim koji trebaju biti prvi svjedoci svjetlila vama na putu. Dajte nam sve, ugušit će ti ono malo žara što nosim u sebi. Dajte nam sva materijalna dobra, ubit će ono malo duha koji treba prijati u našem srcu. Nama je jako dobro. Jeste li se toga pitati? Svjedoče mi grupa ljudi, starica, staraca i djeca. U vrijeme Vukovara prolazili su ti zločinci, bacali bombe u svaku rupu pod zemljom, gdje god bi naletili na neku šupljinu, ispod zemlje bi bacili bombu pod rume. Tako su bacili tamo. Par mjeseci su bili dole u toj rupi. I pala je bomba, to 10 metara razdaljine. Tu je pala kroz rupu od plafona, a završila na sasvim drugom kraju i tamo je eksplodirala. Nikome ništa. Svi ostali živi. Ja sam ih pitao, dobro, a što ste radili to svoje vrijeme dole? Molili Boga. Ja sam onak ni nečutim da su ostali živi. Ali što je to u našoj ljudskoj psihologiji, psihiji? Zašto uvijek kad nas se stisne? Zašto uvijek kad dođu neke nedaće, teške bolesti, saobraćene nesreće, nagle smrti? Da se probudimo i da zavapimo Bogu. Zašto ne i kad nam je dobro? Zašto ne žarko moliti, tražiti, da će vam? Kucati na vrata Božja, da će Bog. Kada molite, ne sumnjajte i bit će vam što ste ga tražili. Stoji jasno u Svetom pismu. Jer onaj tko sumnja, sličan je Božjom malom koji je vjetar abo tamo goni. Takav čovjek neka ne misli da će što dobiti od Gospodina. Ti kad moli žarko i ne sumnjaj i da će ti Bog. Što bi to bila vjera? Što vi mislite? Da vas sad neko po svoje gore recite svima, što ti misliš da je vjera za tebe i Božina? Što je zlatko za tebe vjera? Znate, svi bi mi voljeli da imamo jednu životnu sigurnost, da imamo jednu mirnu ruku, da znamo što će sutra biti. Pa i Boga nekada, i religiozne stvari koristimo upravo zato da bi imali jednu sigurnost, da bi nešto dobili, da bi ozdravili, da bi živjeli ispunjeno, mirnije, sretnije, blaženije. I tako nekako svi ne poistovjećujemo vjeru. Znate, ja mislim da je vjera nesigurnost, a ne sigurnost. Vjera je traženje, a ne nalaženje.
Vjera je promatranje, a ne definiranje. Vjera je izazov, uvijek novo, uvijek novo. Bog je uvijek nov, uvijek sada, uvijek originalan. Vjera te ne da nas ne umiriš u svoju žavokrešivu život, u neku svoju sigurnost. Tko je ubio Isusa Krista? Tko je razapeo Boga naše? Vjernik ili nevjernik? Vjernik, ljudi moji. Bismo znali, farizeji, saduceji, ne znam, znali su da će doći Mesija iz Davidove loze. I došao. Poznavali su pisma. Poznavali sve. Astrologijom se bavili. Poznavali su vjerice, pratili, čekali. I došao je Mesija iz Davidove loze. I zašto ga nisu prepoznali? Jer nije upao u njihovu sliku o Bogu. Oni su imali uvjerenje o Bogu, ali ne i vjeru. I došao je pravi Mesija, nije prao vrčeve kao i oni, nije častio subote kao i oni, družio se s bludnicima i carevicima. Šokirali su se, što taj čovjek hoće? Vjerao ih je na promjenu, a ljudi se ne vole mijenjati, zato bolje da jedan čovjek umre nego da sad narod postrada. Ubimo ga jer je prorok, jer me vjera da se mijenjam, da pogledam nešto. Oni su imali uvjerenje. Da su imali vjeru, prepoznali bi originalnost Božju, ali su imali uvjerenje i zato su ga ubili. Uvjerenje vam daje puno sigurnosti, ali vjera vam je nesigurnost u životu. Najpristaviji primjer koji vam mogu dati jeste prečista djevica Marija. Jedna djevojka sa sela. Nije bila to neuka da ne zna da djecu ne donašaju rode. Znala je da za roditi dijete treba imati muža. Ukazuje se arkanđeo Gabrijel i kaže, ti ćeš začeti roditi sina Božjega. Ni više ni manje nego sina Božjega. A možda je, znate, debuleca je u smislu, možda je se ukazalo malo, možda to nije stvarno, možda neka vizija. Što mu odgovara? A kako? Kako će to biti? Pa ja nemam muža. Tu se jasno pokazuje da Marija zna o čemu se radi. Ja nemam muža, kako? E sad, sila ćete sve više gosljeni. Ma što je ona razumjela od toga svega? Ma što je ona do trenutka shvatila? Ma kakvu je ona sigurnost za život svoj tu imala? I ono odgovara, neka mi bude. Evo vam vjere. Znate što? S tim neka mi bude, ona je potpisala svoju smrtnu presudu. Jer žene koje ostanu trudne, bez muža, takve su javno dovodile vezane u lancima na trgove kamenovanje, za primjer drugima. Ona s tim neka mi bude, potpisale su smrtnu presudu. Evo vam predanje života, koje ćemo večeras učiniti. Evo vam živa vjera. A onda događa i dalje, vratila je svog sina, pa ga tražila u hramu. A pa dalje. I na kraju, taj obećani sin Božji, taj koji će spasiti židovski narod, gleda ga pod križem kako umire. Kakva silna vjera tu treba biti. Pa sve se gasi u njemu. Sve nestaje. Vjera je nadnaravni dar Božji. Koga dobijemo, ako se izložimo društvu Božjemu, ako se izložimo duhu Božjemu, ako intenzivno molim za dar vjere, ako molim za dar Duha Svetoga, e onda će mi ga Bog i dati. Ali ako nemam želju za vjerom, neću ni molit za vjeru, ona neću ni primati. Mi dobivati ono što se po daru vjere može dobiti u svom životu. Večeras ćemo moliti za bolesne. Među vama ima teških bolesnika, i od raka, i od miopatije, i od cerebralne paralize, i kostobolje, i srce, i tlak, i dijabetičar. Imamo dva pacijenta od AIDS-a bolesti. Imate psihički bolesti ovdje, šizofrenije, depresije, bulimije. Molit ćemo žadu, ima ovisnosti ovdje. Molit ćemo, ali tvoja te vjera spasila. Tvoja. Pogledajte kako je to Krist radio po Svetom pismu. Ne izmišljam je ove stvari. Svako koji je god došao do Isusa, da ga traži od njega nešto, Isuse, da progledam, Isuse, daj da, da stane na noge, daj ti pozdravljenje. Isus je izričito tražio vjeru. Vjeruješ li da je to mogu učiniti? Tražio je vjeru od tog čovjeka u njega, u njegovu osobnost, njegovu moć da može činiti od zdravlja do čudesa. Stoji kako u svom rodnom gradu Nazaretu nije učinio nikakvo čudo.
zbog pomanjkanja vjere. Pozdravio je nekoliko, mislim da stoji dvojicu svojih sumještana i stoji, čudio se njihovoj nevjeri. Ako vjeruješ, sve ti je moguće. Ako ne vjeruješ, ja koji sam Bog, kaže Isus, ne mogu ti ništa jer ti meni ne vjeruješ. To je Isus učinio zakon. Ali je Bog silno milosrdan. Ne moraš nužno ti vjerovati, čak mi to pevo. Ali netko drugi mora vjerovati u tvoje ime, za tebe. Čuli smo evanđelje koje je danas razvešteno večeras. Čuli smo. Stotnik dolazi, Isuse, sluga mi je na smrt bolestan. Kaže Isus, idem te, ne. I ja kažem, ono me odi i ode, ono me dođe i dođe. Tako i ti, reci riječ. Samo riječ i ostavit će sluga moj. Jer nisam dostojan da učeš pod krov moj. Sluga, nema pojma da išao stotnik traži pomoć za njega. Nije sluga vjerovao, stotnik je vjerovao. Što mu Kristo govori? Nigdje u Izraelu ne nađemo tolike vjere. Svako misli, dan danas, na svakoj misli mi se spominjemo, prije nego se pričestimo tih riječi njegovih. Nisam dostojan da uđeš pod krov moj, nego samo reci riječ, ozdravit će duša moja, mi kažemo. Kad bismo to s vjerom izrekli, na početku ove misli sam rekao, jer tema o vjeri, kad bismo s vjerom ušli ovu misu, s takvom vjerom, ova bi nam bila misa dovoljna za spasenje, za svu vječnost. Koliko ste misle u životu zapamtili? A na koliko ste tisuća misa bili? I što od svega toga ostaje? Da sam smo tako malo vjerni. Pogledajte vjeru one majke koja moli za svoju kćericu. Nije bila židovskog roda. Kći mi je bolest na učitelju? On je čak, pa, ajmo reći provociran, ja bih rekao, on izaziva kod te žene još veću vjeru. On kaže njoj, ja sam poslan samo sinovima doma Izraelova, ti nisi Izraelka, ne priliči da hranu psići. Naziva je sve to. Ali kad mati vjeruje, pogotovo kad roditelji za djeci mole mi vjeru ljubavi u Bogu. Nagledao sam se divnih primjera, djeca ozdravljaju jer roditelji vjeruju i mole. Što ona odgovara? Ali im seći jednu mrvicu sa stola gospodara. Što on njoj vam odgovara na kraju? O ženo, idi doma. Ozdravila je tvoja kći. Velika je vjera tvoja ženo. Možemo li vjerovati kao zrno gorušice, kaže Isus? Možete li vas, ne znam da li se dvije ili tri tisuće koliko da vas je, možete li svi žarko vjerovati nakon misle kad bude posebno molitva za ozdravljenje i oslobođenje, da svi oni potrebiti zdravlja i zahvata Božjega u svoje živote, u svoje srca, tijela, psihu, duh, da se Bog večeras proslavi. Možete li svi žarko vjerovati i moliti? Da onaj čovjek ovdje kome je zaista potreban Bog, da ga večeras osjeti, da posvjedoči Boga, da zaživi Boga i da svi koji poznaju tog čovjeka dođu do još veće vjere i svjedočanstva Božjega, jer je on ozdravio na proslavu Božju. Možete li vjerovati večeras? Svi zajedno. A neka se spusti sila Duha Svetoga. Neka se spusti sila od osnovu. Pogledajte taj naš moderni svijet. Stvorili smo laboratorije, medicinu, znanost. Ali sve je to, ljudi moji, bijedan nadomjestak onoga što Bog može dati iskrenom i otvorenom srcu. Pogledajte starozajednog čovjeka, ma što god da se dogodilo, Bog je bio uvijek na prvome mjestu. Jel pala kiša? To je Bog koji je dao kišu. Jel došla suša? To je Bog koji je dopustio sušu. Jesu li pobjedili u ratu? To je Bog koji je pobjedio u ratu. Jesu li izgubili u ratu? To je Bog koji je oslabio srca vojnikam, pa su izgubili. Bog je bio uvijek prvotni uzrok svega što im se dogodilo. Toliko su bili svjesni Boga. Sve što im se dogodilo, Bog na prvom mjestu. A mi danas sam, bolite glavu, pa imaš čas krivi. Pa ne pada vam na pamet pas na koljene i pobolit se, ne, uzmi tabletu. Bolestan si, idi doktoru. Da, mi smo napredni danas, mi imamo toliko toga, i znanost, i medicinu, i sve. Je, i to je točno, da, i Bog liječi.
Ali je prava istina Bog. Nije ta aspirin ozdravio, nego te je Bog preko toga aspirina ozdravio. Bog je taj koji daje motiv. Bog te je preko onog doktora pomogao. Bog te je preko onog lijeka pomogao. Bog je danas itekako potreban ovim našim modernim gradovima, mislim, gradovima, sredinama, našem stilu života, itekako, kao i prvotnim ljudima u Starom Zavjetu, oni koji su hodali putem Božjim. Čuda. Taj racionalizam koji nam se tako uvukao u strukture crkve čak, pa i među ljude. Nama čuda nisu danas potrebne, jer to je sve. Sve ćemo mi to psihološki ovako i onako obrazložiti. Što je čudo? Ma što je čudo, čovječe Bože? Što ti misli? Čudo u vjerskom smislu ne znači događaj koji ne slijedi prirodne zakone. Ne. To može biti neki fizički fenomen koji ne mora imati nikakvog značenja po našu vjeru. Znanost jednog dana to protumačiti i to više neće biti čudo. Pomrčina sunca u srednjem vijeku bila je čudo, danas je to prirodni fenomen. Nije to čudo u vjetičkom smislu, prirodni, taj nekakav fenomen koji ne možemo protumačiti. Ne, ne, to nije čudo u vjetičkom smislu. Čudo u vjetičkom smislu jeste ovo. Da se dogodi čudo u mom životu, tvom, njezinom, dovoljno je imati duboko iskustvo da je ono što se je dogodilo djelo Božje. Da je tu Bog izravno zahvatio u moj život. A to može biti, ljudi moji, sve. Nekome možda večerašnja misa, molitva, nekome zalazak sunca, nekome rođenje djeteta, nekome smrt voljene osobe, tragedija u biti, pa ga ona dobili do Boga. Da. To je čudo u našim životima. Ako se neki čudo u našim životima događa, onda Bog ne bi bio Emanuel s nama. Onda on ne bi imao nikakvog utjecaja po moj osobni život. A ja računam na osobnog Boga. I ja Kristu vjerujem. I zato tražim da mi bude akter u mom životu. Da hoda, kad mi je teško nam plaćam, kad mi je lijepo da se smijem s nije. Kad se sretam da je on u sebi. Kad želi slavi da ga slavi. Hoću da hoda sa mnom. Hoću da ga osjećam u životu. To je Emanuel s nama, Bog. Kad govorimo o vjeri, onda ti je važno još nešto reći. Vjera je čak i svojevrsni fenomen. Ne postoji čovjeka koji može za sebe reći da je nevjernik. Ne postoji, ljudi moji. Svatko nešto mora vjerovati. Neko vjeruje u sudbinu. Mi sad ovdje, mi nije bitni objekt vjere, bitna je vjera kao fenomen. Čovjek mora negdje imati osnovac u nečem. Neko vjeruje u sodomu, pa ima sodomskih sekcij. Neko, evo, samo bi Ladino i teroristi ubije 1000 Amerikanaca septembra 11.9. u New Yorku. Zašto? On čini dobro. On je uvjeren da čini dobro, on to čini iz vjere. On je veliki vjernik. Imate danas velikih perverzija, ajde tako reći. Ali kad govorimo o vjeri, vjera je ljudski fenomen. Ti na večer kad legneš u krevet, ti ne činiš to sa strahom da nećeš dočekati ovo jutro. Ne. Ti legneš s vjerom da ćeš sutra dan dočekati. Živi zdravo. Sjedaš u svoj automobil i ideš za cilj. Ti to činiš s vjerom. Ti vjeruješ u sposobnost za vožnju. Ti vjeruješ u dobro stanje na cestama. Ti vjeruješ u ispravnost tehničku svog automobila. Ti to moraš činiti u vjeri. Život bez vjere bio bi nemoguć. Zašto ovo govorim? Zato jer ono najjače jeste vjera u osnovu Isusa Krista. Da, ali ni to nije dovoljno. Vjerujte mi, ni to nije dovoljno. Apostoli su vidjeli Isusa živog i uskrsnog. Stoji u Svetom pismu da im se 40 dana ukazivao. 40 dana. Dobro, zašto su i dalje bili u strahu? Ako su vjerovali. Možemo reći da nisu vjerovali, ne, vjerovali su. Jedini koji nije bio je nevjerni Toma, zato je dobio taj nadimak. Ali na kraju i on povjerovao kad je dao prste u njegove radnje. Dakle, apostoli s Majomahom su svi bili vjernici. Jer su vidjeli Krista uskrsnog. Ali ja se pitam, zašto ništa nisu činili? Zašto su i dalje bježali od Farizeja, pismo znanaca, Saduceja, skrivali su u dvorani posljednje večere i čekali? Iako su vjerovali, ta vjera nije im dala dovoljno snage da počnu djelovati za Boga. Zašto ne? Zato. Jer ako ti već imaš vjeru,
Treba još jedna stvar. Tu vjeru treba oploditi Duhu Sveti. Oni su čekali obećanje Očevo. Doći će Duh Sveti, Duh istine, Duh branite koji će vas upućivati u svoju istinu. Bolje da jedem koci, jer ako ne idem, neću vam oni poslati Duha Svetoga. Nisu znali da će to trajati 50 dana. Trajalo je 50, zato se zove 50-tnica. Moglo je trajati 150, pa bi se zvalo 150-tnica. Ono što su oni radili, to su poznani raditi i mi. Moliti za Duha Svetoga i silnu vjeru i čekati da nam to Bog da. Jer vjera je u konačnici, kao i Duh Sveti, dar od osnovu. Ti možeš vjerovati, ali dok ti Duh Sveti ne zapali srce, još nisi spreman u Božje ime ništa činiti. I zato bolje čekaj. Jer ako ideš bez Duha Svetoga, to Bože vjeruješ, to je osuđeno na propast. Ti ne slaviš Boga nego sebe, ti ne činiš Božja djela nego ljudska. I zato mnoge naše pastoralni programi, mnoge naše ideje na papiru lijepo složene ne uspiju, jer nema Duha Božji, da to je samo mrtvo slovo na papiru. Ljudi moji, najiskrenije vam govorim, sebi hodati vam. Ja znam da živimo u vrlo zahtjevnim vremenima. Govorit ću ove dane koje su pred nama i predavanja i o vremenu u kome živimo. Razne teme ćemo obrađivati. Ja znam da vam nije lako, ja znam da se borite, da imate svoj posao. Da nije lako danas živjeti i evanđelje, ali to vam je jedini put. Ja vas molim, ljudi, koliko god teško da bude, to je jedini put što vam se. Molite žalko. Molite svakodnevno, molite redovito, molite svim silama svojim. Molite da vam Bog da snagu, da vam Bog da vjeru, da vam Bog da ustrajnost, da vam Bog da dar molitve, da vam Bog da dar Duha Svetoga. Darujem Duha koji su vam za život potrebni. Molite, bez Boga nećete moći izdržati. Živite sakramentalno, čitajte Sveto pismo. Dolazite na mise, pričešćujte se, hranite se snagom Duha i činite to s velikim strahom, poštovanjem i vjerom. A sve u zahvalnosti Bogu. S tom zahvalnošću završavam ovo izlaganje. Kada počne Bogu zahvaljivati za nešto što ga moliš? Moliš da ti dijete ozdravi, recimo, dobilo je leukemiju. I molim, kada počne zahvaljivati? Ja volim reći, zamislite da je sad došla ovdje jedna bogata osoba i svima nama u ruku dala ček od milijon eura ili švicarskih franaka. Da li biste trčali u banku da unovčite te novce, prebrojili ih i onda trčali nazad osobi i rekli hvala, ili biste automatski rekli hvala? Rekli biste automatski hvala. Ali možda vas je prevarila, to je simbol novca, običan papirnoš, a čovjek zna varati. Pa toliko možemo vjerovati tu čovjeku i tom simbolu novca. Koliko li više Bogu treba vjerovati? Kada ćeš Bogu početi da pođeš? Rekao sam vam ponovno, kad sam čudo govorio, kad osjetim u svom srcu, nepobitno da je Bog tu na djelu. Da je Bog čuo moju molitvu i On će dati na bolji način nego što sam ja to zamislio da treba biti. Tada počnu zahvaljivati. Imate genijalnih knjiga, moć pozitivnog razmišljenja. Znate kada neko nekog želi proklinjati, pa već u mislima mu želi zlo, već kada je propao. Kad neko želi blagoslivati ili moliti, on već u mislima vidi zdravu osobu, u mislima vidi ispunjenu tu osobu, u Bogu tu osobu. To je li tako žarko, ne s takvom vjerom, ali onda nije teško početi zahvaljivati. Jer znaš da je Bogu sve moguće. Lipi moji, cijeli je život ovo zemaljski, a onda ti čitava vječnost pred nama. Imamo vremena. Vrag nema vremena. Mi imamo čitavu vječnost. Različemo u toj vjeri. A ja vas molim da poželite još sa ovog života dopustiti Bogu da vas dovede do onih dnina svetosti koje On za vas od uvijek predvidio. Još tu, na ovoj zemlji. Neka vas na tom putu predanja i vjere zagovara nebeska majka Marija.